spomenuti kada je riječ evo o Varaždinu, da imamo svijetli primjer upotrebe magnetske rezonance. Varaždin se sada ima samo jedan takav uređaj. Njihov prosjek je 33,51 pacijenata u jednom danu, što je dakle rekord u Republici Hrvatskoj. Što samo ukazuje, kao što je ravnatelj rekao, da je organizacija ključ svega. Reorganizacijom smo postigli opipljive rezultate u upravljanju listama čekanja. Samo u proteklih nekoliko mjeseci skratili smo liste čekanja mamografije za 55%, CT abdomena i zdjelice za 22%, a ultrazvuka abdomena za 16%. Predanim radom naših djelatnika nastavljamo i dalje na smanjenju lista, što je vidljivo i u svim sadašnjim pokazateljima. Sve navedeno upućuje da je organizacija ključ svega. Možete imati sve uređaje, kadrove, uvjete rada, ali bez adekvatne organizacije nema pomaka na bolje. Prošle godine smo ovdje u Varaždinu, u sklopu Opće bolnice Varaždin, otvorili objedinjen hitan bolnički prijem, jednodnevnu kirurgiju, zatim u Varaždinskim Toplicama spinalni centar, u sklopu medicinske škole Centar izvrsnosti inovativnih zdravstvenih tehnologija i kao što vidimo u sklopu Opće bolnice Varaždin trenutačno se gradi centralni operacijski blok. Znači, riješili smo pitanje prostora. Zatim, omogućili smo svim zainteresiranim liječnicima koji 150 specijalizacija, jer samo dobar, educiran liječnik može dati maksimalno od sebe. I paralelno s time smo se bavili sa opremanjem svih naših zdravstvenih ustanova sa svim potrebnim dijagnostičkim aparatima. Da to daje rezultata, govore nam sljedeći podaci, a to je da su prošlu godinu sve naše zdravstvene ustanove završile u plusu.